Što je sindrom trbuha? Sindrom abdominalnog odjeljka odnosi se na intraabdominalno stanje koje je odgovorno i proksimalno i izravno za kompartmentni sindrom. Stanje sindromskog odjeljka odnosi se na to kada miofascijalni elementi postanu predmetom povećenja tlaka, što dovodi do disfunkcije organa i šemije, ili do smrti tkiva. Kod sindroma abdominalnog odjeljka Disfunkcija organa može biti povezana s intraabdominalnom hipertenzijom. U 19. stoljeću prepoznat je sindrom abdominalnog odjeljka kada je povezan s opadanjem respiratorne funkcije. Obično je sindrom trbuha podijeljen u tri kategorije. Akutni ili primarni sindrom abdominalnog odjeljka događa se kada je intraabdominalna patologija odgovorna za sindrom kompartmenta. Osim toga Sindrom abdominalnog odjeljka sekundarnog tipa odnosi se na to kad se ne uoči nikakva vidljiva intraabdominalna ozljeda, međutim ozljede ili traume izvan abdomena uzrokuju nakupljanje tekućine. Treća klasifikacija odnosi se na kronični tip ovog stanja. To se obično događa zajedno s kasnom fazom ciroze i ascitesom, ili tekućinom u trbuhu. Općenito, Simptomi sindroma trbušnog odjeljka uključuju povećanje trbušnog trbuha, povećano disanje i cijenozu, što se odnosi na plavičastu nijansu na koži. Osim toga, trbuh može biti nježan i napet. Ponekad se može čuti hripanje stetoskopskim pregledom pluća zbog prisutnosti plućne tekućine. Često, zbog zatajenja organa, što može uključivati oštećenje bubrega, može se primijetiti smanjenje izlučivanja mokreće u bolesnika sindromom trbuha. Ponekad pacijenti koji dobiju ovo stanje mogu biti nesposobni za komunikaciju jer su često kritično bolesni. Osim toga, pojedinci mogu biti intubirani, što otežava ili čak onemogućuje razgovor. U tih bolesnika liječnici moraju obratiti posebnu pozornost jer čak i suptilne promjene u ovom stanju mogu uzrokovati daljnje oštećenje organa ili čak biti opasne po život. Povećenje trbušnog trbuha često sugerira povećanje ascitne tekućine, međutim ovaj znak može biti teško procijeniti kod pretilih pacijenata, pa je stoga redovito praćenje obujma važno morbiditet povezan s tim stanjem proizlazi iz učinka opsežnog višestrukog zatajenja organa. Zbog toga, sindrom trbušnog ociječka općenito ima vrlo visoku stopu smrtnosti. Ova stopa smrtnosti ostaje visoka, čak i u prisutnosti agresivnog liječenja. Mnogo puta liječenje ovog stanja ne rezultira povoljnim išadom, međutim prihvaćeni tretmani mogu uključivati kiruršku intervenciju, kuckanje masivne tekućine i davanje diuretika koji pomažu eliminirati višak tekućine u tijelu.